Marcus Aurelius je rimski car koji je vladao Rimom u 2. stoljeću. Bio je poznat po svojoj filozofskoj sklonosti i vlastitom filozofskom dijelu poznatom kao meditacije. Vodio je Rimsko carstvo tijekom vrlo turbulentnog razdoblja povijesti, ali unatoč tim izazovima ostaje poznat kao filozofski car zbog svojih intelektualnih i moralnih doprinosa, koji su ostavili dubok utjecaj na filozofiju i razvoj stoicizma. Ovo su neki od najupečatljivijih citata ovog poznatog mislioca. Nema potrebe da se uzrujavate oko stvari koje ne možete kontrolirati. Ljudi postoje jedni za druge. Što je čovjek bliže smirenom umu, to je bliže snazi. Odaberite biti nepovrijeđeni i nećete se osjećati povrijeđeno. Nemojte se osjećati povrijeđeno i nećete biti povrijeđeni. Volite ruku koju vam je sudbina dala i igrajte je kao svoju. Vježbajte čak i ono što se čini nemogućim. Plamteća vatra stvara plamen i svjetlost od svega što se u nju baci. Prestanite sanjariti o životu kao o nečemu što tek dolazi i počnite živjeti ono što imate sada. Ne dopustite drugima da vas sputavaju. Ono što mislite postajete. Ono što osjećate privlačite. Ono o čemu sanjarite stvarate. Ustanite kada ne uspijete i slavite vašu ljudskost. Vaš život može završiti upravo sada. Neka to određuje ono što radite, govorite i mislite. Naš život je onakav kakvim ga čine naše misli. Pravi mir dolazi kada prestanete mariti za ono što govore, misle ili rade. Ako nemate stalan cilj u životu, ne možete živjeti na dosljedan način. Ograničite se na sadašnjost. Zar ne vidite koliko imate za ponuditi, a ipak pristajete na manje? Koncentrirajte se svake minute na ono što je pred vama. Prestanite na trenutak što god radite i zapitajte se: bojim li se smrti zato što ovo više neću moći raditi? Sadašnjost je sve u čemu možemo živjeti i sve što možemo izgubiti. Neka svaka stvar koju radite, govorite ili namjeravate bude izvedena kao da ćete sutra umrijeti.
uvijek imate opciju da nemate mišljenje. Ako je izdrživo, onda izdrži. Prestani se žaliti. Ako učinim nešto za opće dobro, tada i ja dijelim te beneficije. Šteta je što se ovo dogodilo. Ne, dobro je što se to dogodilo i da sam ostao neozlijeđen. Svi volimo sebe više od drugih, ali nam je više stalo do njihovog mišljenja nego do vlastitog. Ako nije ispravno, nemojte to učiniti. Ako nije istina, nemojte to govoriti. Imate moć nad svojim umom, a ne nad vanjskim događajima. Zapitajte se u svakom trenutku, je li ovo neophodno? Sve se rađa iz promjene. Ako je nešto ljudski moguće, to i vi možete ostvariti. Kad vas neizbježno uzdrmaju okolnosti, odmah se vratite sebi i nemojte gubiti ritam više nego što je potrebno. Danas sam pobjegao od tjeskobe. Ne, odbacio sam je, jer je bila u meni, u vlastitim percepcijama, a ne izvana. Nepravdu možete počiniti i ne radeći ništa. Morate sami sastaviti svoj život, radnju po radnju. Najbolja osveta je ne biti poput svog neprijatelja. Zapreka djelovanju inicira djelovanje. Ono što stoji na putu postaje put. Prihvati bez ponosa. Daruj bez vezivanja. Hvala na gledanju. Ne zaboravite ostaviti like, pretplatiti se na kanal i komentirajte koji vam se od ovih citata najviše svidio.